Hrvatska je uz tešku epidemiju koronavirusa suočena i s epidemijom dezinformacija, koje se šire brže od virusa, stvaraju zbunjenost i paniku u javnosti. Još prije 2 tjedna život je tekao skoro normalno. Išli smo na koncerte, utakmice, predstave. Danas takav život više ne postoji. Virus je među nama. Epidemiju nismo mogli izbjeći i broj zaraženih će rasti. Epidemija je posljedica visoke zaraznosti virusa i globalne povezanosti, a ne nečijeg putovanja. Ljudi pokušavaju pronaći krivce za ovo, no krivaca nema. Jedini krivac je virus. Mi, liječnici, shvaćamo što je strah, zabrinutost i neizvjesnost. Razumijemo njihove loše posljedice. Stoga pozivamo sve na smirenost i razum. Pozivamo svakog građanina, liječnika, ravnatelja, novinara i državnog dužnosnika na maksimalnu odgovornost za javnu riječ. S epidemijom se ne možemo boriti pozivima na verbalni linč zaraženih, izljevima bijesa na pojedine liječnike i njihove obitelji, prijetnjama i lažima. Epidemiju možemo svladati samo razumom, solidarnošću i humanošću. Dok je većina građana u svojim domovima, liječnici su uz bolesne i zaražene. Mi, liječnici, smo tu zbog vas i za vas. Mnogi od nas zarazit će se upravo liječeći bolesne, ali i na to smo spremni. Sami smo odabrali svoj poziv. Na prvoj crti borbe s virusom suočit ćemo se s popunjenim bolnicama, iscrpljenošću i stresom. Sve ćemo to izdržati. Od države očekujemo da nam osigura nužne uvjete i zaštitna sredstva. Liječnici su, uz druge zdravstvene radnike, najvažniji bedem obrane protiv epidemije koju Hrvatska ima. Čvrsto vjerujem u znanja, vještine i iskustvo kolegice i kolega. Poraz nije opcija. Poštovani sugrađani, ostanite kod kuće. Izbjegavajte socijalni kontakt. Pazite na sebe i svoje bližnje. Rat s epidemijom dobit ćemo zajedno. Pred nama je test naše ljudskosti. Nemojmo na njemu zakazati.